Danas će djevojke izgraditi svoje kuće iz snova. Jess je najsiromašnija od djevojaka. Nema sreće. Patty je bogata, a Tiffany je vrlo bogata. Ko će biti bolji u ovom izazovu? Nastavimo gledati. Biće jako zabavno. Ostanite s nama. Moram nazvati građevinara. Halo, trebam izgraditi kuću iz snova. Hoćete li uskoro doći? Da, platit ću puno. Hvala. Čekam. Evo vas. Želim kuću poput ove. Mislim da ćete napraviti odličan posao. Ipak, platit ću puno novca. Za gradnju će mi trebati daske i čavli. Prvo ću sastaviti bazu ovako. Trebat će mi zakucati čavle u sve daske. Bit će malo bučno. Toliko ptica leti. Mislim da će mi to sigurno trebati za moju kuću iz snova. Počet ću praviti potpore za svoju kuću. Idem zakucati čavle. Trebam čekati. Stavit ću... Vrlo ovako, odlično. A sad je vrijeme za krov. Uzet ću velike deke i napraviti krov od njih. 4 deke će mi biti dovoljne. Sada se mogu useliti. S baterijom možeš pričati strašne priče ovdje. Kakva je ovo koliba? Jedva se drži. Ispustio sam je. Nije ni čudo. Sve je palo. Zapetljao sam se u ove deke. Kakva šteta. Nešto treba promijeniti u dizajnu. Tako si smiješan u tim dekama. Tako je jednostavno... Uzet ću dodatnu drvenu ploču za podlogu. Bit će pouzdanije s njom. Pažljivo ću je prekrit bijelom tkaninom. I napravit ću i ulaz. Pogledaj. Naravno, sada će mi trebati puno kišobrana. Pogledaj moj krov sada. Nije loše, Jess. A što je s mojom kućom? Wow, o čemu sam sanjao? Ti si majstor. Drži kako sam obećao. Hej, gdje je druga polovica krova? Hej, kuća nije dovršena. Kamo ideš? Waf. Moram sve preuzeti u svoje ruke. Neka stavim ovu ljestvu ovdje, a sada ću napraviti prekrasan krov. Neka stavim sve lonce s mojim omiljenim cvijećem. Baš tako. I imat ću malo trave ovdje i prekrasan kamen točno ispred vrata. Prekrasno. Je li to sve što možeš? Neukusno. Moram pozvati osobni helikopter. Neka prevezu moju kuću. Odlično. Moja kuća će biti najbolja. Vas dvoje, molim vas. Dođite ovamo. Pomoći ćete mi ukrasiti kuću. Hajde požuri. Savršeno. Trebam luk u obliku srca i stupove kao pravi dvorac. Vidiš, baš tako. Onda ću također trebati cvijeće u teglama s obje strane moje kuće iz snova. Pa, savršeno, slobodni ste. Odlazite odavde. Sada je na djevojkama da urede kuće iznutra. Sviđa mi se moja kuća izvana. Vrijeme je da je uredim iznutra. Još uvijek je mračno i dosadno ovdje s baterijskom svjetiljkom. Čekaj, točno. Imam ideju. Trebam girlande. Tako je puno udobnije. Dodat ću još girlandi na strop. Zalijepit ću ih. I ima puno vate na vrhu. Izgleda kao oblaci, a ovdje su jastuci, oni će također dodati udobnost
Stavit ću ih upravo ovdje. I neću zaboraviti na svoje omiljene plišane igračke. Nemam dovoljno fotografija ovdje. Pa gdje mogu nabaviti fotografiju? Točno. Uzet ću telefon od Tiffany i napraviti hrpu fotografija. Moji selfiji u kabini neće škoditi. Objesit ću ih po cijeloj kabini. Moram ipak vratiti Tiffany telefon. Jako će se naljutiti. Toliko cool fotografija. Pogledaj to. Super. Obožavam to. O, da. Usput, evo ti telefon, Tiffany. Tako si dosadna. Vidio sam sve. To je bilo smiješno. Pa vrijeme je da i ja stvorim udobnost za sebe. Razmjestit ću prostirke u obliku slagalice. Tako su mekane. Stavit ću svjetlo-ružičasti otoman, zatim stol. I stavit ću vaze u obliku krafni na njega. A gdje bih išla bez svog portreta? Nije li to sjajno? Ostaje još samo zavrnuti žarulju u luster i sve je spremno. Svjetlo je upaljeno. Wow, što su ti bljeskovi? Što se tamo događa? To je kod Tiffany? Moram provjeriti. Wow, njezina kuća je bolja od moje. Ona također razgovara s novinarima. O, da. O, Betty, dođi me posjetiti. Ovdje je puno bolje nego kod tebe. Cijeli pod je prekriven novcem, a ljuljačka je pravo u kući. Zlatne zvijezde na zidovima, baš kako volim. A sada, fotosesija u različitim odjevnim kombinacijama u mojoj kući iz snova. Cure postaju ljubomorne. Uostalom, ne mogu si to priuštiti. Također imam polugu koja spušta moju zastavu ispred kuće. Wow, tako cool. O, Betty, znaš što? Imam ideju. Idemo kod mene. I evo mene. Upoznaj me. Što? Zašto ova jadna djevojka ima novinari? Moramo to shvatiti. Dođi brzo k meni. Halo, što je tamo tako zanimljivo? Svi van, odmah. Sad ću to pogledati. Lutkarsko kazalište? Ozbiljno? Zovu me. Možda bih trebao pristati. Sve djevojke su odradile sjajan posao na svojim kućama iz snova. I što je najvažnije, počele su se igrati s lutkama zajedno i zaboravile na svađe. Je li vam se svidio naš video? Onda pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.